Dobro vam jutro. Evo, nisam u društvu boraca ni kung fua ni džudista. Jutro sam na našem dobrom poznatom balkonu i moram vam reći da iako se to na prvi pogled ne čini takvim, veljača je već na svom samom početku u Istri pokazala svoje zimsko lice. U Puli je sunčano, ali je dosta hladno, a unutrašnjost Istre jutro se probudila i sa snježnim pokrivačem, tankim, ali dovoljni za one dječje radosti i dovoljnim za oprez u prometu, jer su na cestama proglašeni zimski uvjeti i to na širem području Pazinštine. Zbog lošeg vremena odgođeno je i otvaranje prometnice i rotora na ulazu u Pulu u Šijanu, pa svi koji dolazite iz tog smjera još neko vrijeme morat ćete voziti obilazno. Čelnici Labinštine, grada Labina i okolnih općina odlučili su po uzoru na Ploče raspisati savjet davni referendum. Na njemu bi građani mogli jasno izreći jesu li za plin ili ugljen kada je riječ o energentu u trećem bloku termoelektrane. Kada će se referendum održati, točan datum još se ne zna, sada treba promotriti zakone i pronaći novac za tu svrhu. A mi ćemo otići do Vineža u blizini Labina, ondje stanuje najbolja mama na svijetu, to je Rosana Silova. Tu titulu dodijelilo ju je Društvo distrofičara Istre koje to čini već 11. godinu. Pa evo, pogledajmo priču. Roko i njegova mama. Tandem koji svaki ili svaki drugi dan iz obiteljske kuće pored Labina kreće na put prema rijeci, Zagrebu ili Puli, gdje ih čekaju liječnici, dijagnostičari, terapije. Najgore je to što znaš da za njegovu bolest nema lijeka, znači da si stjeran u kut, znaš koji je ishod. To me najviše ubija. Ne znam, znam da je život borba i ja sam tako karakterno jaka osoba, međutim ponekad dođe žuta minuta kao i svakome i nije lako i misliš kako će dalje, pogotovo kad se ujutro digne pa ne vidi ništa ili kad ima česte glavobolje ili kad gubi ravnotežu. Roko ima desetak teških dijagnoza, od kojih je dominantan vrlo rijedak oblik neurofibroze. Njemu se u stvari stvaraju tumori, on ima 6 dijagnosticiranih tumora koje liječi, u više navrata je i operirao, ima mnoge tumore koje ne može operirati, ali ima i tumore, dosta tumora po cijelom tijelu koji isto tako su neizlječivi. To je veliki problem naravno od fizijatra, ortopeda, neurologa, psihologa. Rosana više ne može raditi jer je Roku potrebna neprekidna njega. Ova samohrana majka dvoje djece prima 2500 kuna mjesečno za Rokovu njegu, a Roko ima svoju invalidninu od 1250 kuna. To su, osim bakine mirovine, svi prihodi u kući. Računajte da smo 8.1. bili u Poliklinici Neuron u Zagrebu na magnetskoj rezonanciji koja je koštala 2205 kuna, znači bez puta, bez ičega, čista magnetska. Pa računajte, od 2500, odnosno 1250 još imam kredite, kažem, koje sam dignula još kad sam radila za auto i za njega kad je otišao u Varaždinske Toplice. Morala sam platiti smještaj da ga nastavim 3 tjedna samog. Reći jednu činjenicu da ona ima vozilo koje ima sada 9 godina, ima 320 tisuća kilometra, a ona jedna jedina vozi, tako da i to pokazuje koliko se ta majka trudi. Roko, je li tvoja mama stvarno najbolja mama? Je, najbolja na svijetu. Jesi ponosan na nju danas? Da, jako, uvijek sam na nju ponosan. A najboljoj mami dobro bi došla pomoć, da ne mora neprekidno brinuti i zbog bolesti i zbog novca. Evo, vjerujem da se i sa mnom slažete da je plaketa najmame otišla zaista u prave ruke i ovim putem pozivamo sve koji mogu to učiniti da pomognu gospođi Rosani. Eto, toliko od nas iz Pule. Do idućeg susreta. Doviđenja.